Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu T-portalovih video intervjua. S nama je danas predsjednik HAKOM-a. Osim što je šef HAKOM-a, on je početkom godine preuzeo i predsjedanje BEREK-om. U studiju pozdravljam gospodina Tonka Obljena. Dobar dan. Dobar dan i vama. Svi znamo otprilike što je HAKOM. Možete li nam kratko objasniti što je BEREK i koje su vaše zadaće u njemu? Pa mogu pokušati. BEREK je tijelo evropskih regulatora za elektroničke komunikacije, ili sama kratica znači Body of European Regulators for Electronic Communications. Uh-huh. BEREK nije evropski regulator, nego je udruga nacionalnih regulatora osnovana u skladu sa regulacijom o BEREK-u, čija je zadnja izmjena bila 2018. da bi usklađivala praksu regulatornu u državama članicama Europske unije u skladu sa europskim regulatornim okvirom, prvenstveno sa europskim zakonikom mm-hmm. o elektroničkim komunikacijama. BEREK se sastoji od dva entiteta zapravo. Jedan od njih je ured BEREK-a, odnosno Europska agencija za podršku samom BEREK-u, koja je osnovana 2010. sa sjedištem u Rigi, koja ima svog direktora i stalne zaposlenike, a druga razina je sam BEREK, tijelo koje se sastoji od 27 čelnika europskih zemalja, odnosno čelnika regulatora u tim europskim zemljama sa pravom glasa, plus dodatnih 11 članova izvan zemalja EU, koji su ili zemlje kandidati ili EEA zemlje, Liechtenstein, uh-huh. Norveška i Island, koji nemaju pravo glasa, ali ravnopravno sudjeluju u radu. Radi zapravo tako da donosi upute za primjenu određenih propisa, daje mišljenja nekad o novim pravilima, o regulacijama, nekad jednostavno o tržištu, o nekim novim pojavama na tržištu, dotaknut ćemo se toga kasnije, daje isto tako mišljenja na zahtjev Europske komisije, Europskog parlamenta, Europskog vijeća. Uh-huh. Radi organiziran u 12 različitih radnih grupa koja svaka pokriva određeni segment tržišta kao otvoreni internet, zaštitu korisnika, sam regulatorni okvir i slično. Ekspertna mreža koja usklađuje sve dokumente koje izrade te radne grupe i na kraju board, za koji zapravo nemam pravi hrvatski prijevod, ali recimo vijeće BEREK-a, ako HAKOM ima svoje vijeće, to bi bilo vijeće BEREK-a, koje većinom glasova ili čak običnom većinom ili dvotrećinskom većinom donosti konačne dokumente koji su ranije uh-huh. pripremljeni. Za rad je, ja bih rekao, ključan kvalitetan sastav i dovoljni resursi za radne grupe. Svakom radnom grupom, to je zanimljivo, predsjedaju dva supredsjedatelja, nikad nije samo jedan. Uh-huh. I evo, Hrvatska prvi put u ovom zadnjem dvogodišnjem mandatu, koliko je mandat supredsjedatelja radnih grupa, ima dva supredsjedatelja radnih grupa u grupi za krajnje korisnike i u grupi za kibernetičku sigurnost. Uh-huh. Tržište digitalnih komunikacija je jedno od najpropulzivnijih, najbrže rastućih. Koji su vama najveći izazovi u reguliranju tog golemog tržišta? Kad kažete tržište digitalnih komunikacija, onda je to malo više nego što je samo tržište elektroničkih komunikacija. I BEREK je prvenstveno osnovan da bi se bavio elektroničkim komunikacijama. Tu je regulacija već sad dosta stara, ako gledamo u povijest Europske unije, to je preko 25 godina. I recimo tu je najveći izazov kako istovremeno potaknuti natjecanje i osigurati ravnopravno tržišno natjecanje, istovremeno potaknuti investicije prvenstveno u infrastrukturu. Međutim, u zadnje vrijeme BEREK se dosta okrenuo i utjecaju netradicionalnih usluga elektroničkih komunikacija na tržište elektroničkih komunikacija, i sama komisija je nedavno iskoračila u to područje sa donošenjem cijelog niza ovih dodatnih regulatornih akata, aktom o digitalnim uslugama, akt o digitalnim tržištima, o podacima, o upravljanju podacima i sad zadnje
doneseni akt o umjetnoj inteligenciji. Berek kroz cijeli niz tih naših aktivnosti unutar radnih grupa prati zapravo utjecaj svih tih pojedinih novih tehnologija na tržište elektroničkih komunikacija. Granice se brišu, tog smo svi svjesni. Regulativa se nikad ne mijenja toliko brzo kao što se tržište može promijeniti. I tu je, ja bih rekao, najveći izazov. Kako napraviti regulaciju takvom da izdrži neko vrijeme. Znači, smisliti neke principe koji će jednako vrijediti neovisno o tome što se događalo sa tehnologijom, to nije uvijek jednostavno. Da, jasno mi je. Ovo jedno od gorućih pitanja za koje znam je to trebaju li pružatelji ovih velikih usluga poput Facebooka i poput Netflixa sudjelovati aktivno u izgradnji telekomunikacijske infrastrukture. Kako je vaš stav po tom pitanju, jel se Berek time bavi? Da, radni naziv toga je bio Fair Share, dok je trajala debata. Ona je malo zamrla u zadnje vrijeme. Berek ove godine osvježava svoje izvješće, svoj report o međupovezivanju na IP razini. Do sad smo to radili dva puta i oba puta smo zapravo utvrdili da nema nekakvih bitnih poremećaja na tržištu. Isto tako će izgleda i ovaj put biti zaključci. Ne mogu još prejudicirati jer report bi trebao biti objavljen nakon našeg drugog plenarnog sastanka koji završava sljedeći tjedan u Latviji i bit će na javnoj raspravi, mislim, mjesec i po, nakon čega ćemo, nakon zaprimljenih primjedbi i obrade, konačni report objaviti koncem godine. Međutim, to je pitanje ovako dosta slojevito. Iz pozicije operatora činjenica je da operatori sa povećanjem prometa u mrežama moraju investirati u mreže da bi sav taj promet mogli prenijeti. Opet kad gledamo da smo ciljeve digitalne agende za 2030. postavili tako da nam svi korisnici imaju gigabit u pristupnom dijelu mreže, onda nekako zaključujemo da možda taj pristupni dio nije problem, da bi se problem mogao dogoditi u onom agregacijskom dijelu mreže zbog povećanog prometa i posebno u glavnom dijelu, u backbone-u, backbone-u mreže. E sad, s druge strane, i veliki davatelji usluga, pogotovo ovi koji streamaju content, recimo Netflix i slični, oni nastoje isto doći bliže korisniku jer tako njihova usluga postaje kvalitetnija. Ja nisam sasvim siguran je li u međuvremenu dignut i njihov sajt u Splitu, ali znam da u Zagrebu imaju svoje servere i svoje diskove i hrvatski korisnici većinu sadržaja koji gledaju na Netflixu zapravo downloadaju sa izravno iz Zagreba. Do sad je nekako to funkcioniralo na komercijalnoj osnovi. To međupovezivanje između velikih davatelja sadržaja i operatora. Mi vjerujemo i nadamo se da tako može i nastaviti. Ukoliko se utvrdi u neko dogledno vrijeme da tu postoje problemi, uvijek postoji mogućnost da se to rješava kroz sporove. Bilo da se sporovi odnose na nekako generalno pravo tržišnog natjecanja, bilo da se čak i Berek uključi u te sporove, mi ne bježimo od naše potencijalne uloge u tome. Znači, jedna od tema kojom se Berek bavi je ulazak velikih pružatelja sadržaja na telekom tržište. Kakav je vaš stav po tom pitanju? Znam da je Europska komisija izdala već taj famozni white paper. Šta se tu događa? Ovi stvarno veliki igrači, kako ih često zovemo, Big Tech, Google, Apple, Microsoft, Amazon, SpaceX, odnosno Meta, sve više kako diversificiraju svoje usluge, imaju sve veći broj svojih usluga, imaju naravno i kontakt sa krajnjim korisnicima i svakako im u nekom trenutku može biti zanimljivo ući na telekom tržište. Za sad najčešće to rade u partnerstvu sa operatorima, pa je tako recimo nedavno Netflix ušao u partnerstva sa našim operatorima, Google zna prodavati neke svoje usluge preko operatora. Međutim, istovremeno svi oni investiraju i u svoju vlastitu infrastrukturu
jer im je to vjerojatno dugoročno isplativije nego korištenje infrastrukture drugih, pa su tako oni veliki investitori u recimo podmorske kabele i isto tako u data centre. Sad, data centri naravno nisu usluga klasična elektroničkih komunikacija, iako se često nude te usluge uz elektroničke komunikacijske usluge. Međutim, podmorski kabeli, odnosno kabeli za povezivanje, na izgled to jesu. Berek se recimo time bavio da utvrdi u kojem bi trenutku nekakav podmorski kabel mogao se smatrat klasičnim iznajmljenim telekomunikacijskim vodom, a u kojem ne. Nekako smo došli do zaključka da dok god to velika tvrtka radi isključivo za svoje vlastite potrebe, to je interna mreža kao što je naša mreža uredima. Međutim, onog trena kad eventualno podijeli taj svoj kapacitet sa drugim velikim davateljem usluga, već postaje dvojbeno je li pružio ovu našu klasičnu uslugu iznajmljenog telekomunikacijskog voda i je li onda upao u telekomunikacijski regulatorni okvir. Naravno, pritom je bitno naglasiti da je većina podmorskih kabela, osim naravno u zemljama poput Hrvatske i Grčke koja ima jako puno kabela između obale i otoka, većina ostalih podmorskih kabela je zapravo međunarodna. Pa se i tu postavlja pitanje ko je zapravo nadležan, da li su nadležna oba regulatora na obje strane, na koji način, što bi se od propisa primijenilo i kako je recimo cijelo to Berkovo istraživanje o podmorskim kabelima, onako jedan dosta zanimljiv dokument za pročitati. Što se tiče white papera, ja povremeno ga prevedem kao bijeli papir i onda da, se smijem sam sebi, pa bi ipak ostao za sad na white paperu. To je jedan, pa nazovimo ga programski dokument, on nije napisan kao propis, napisan je kao ideja Europske komisije koja je proizašla iz prošlogodišnjeg istraživačkog javnog savjetovanja o budućnosti sektora i koja se zapravo bavi sa tri osnovne teme. Jedna je kvantno računarstvo i kriptiranje u doba kvantnog računarstva. Perek se izravno time ne bavi, ali neizravno nas to svih može pogoditi, pa je onako jedna dosta zanimljiva tema, ali vjerojatno za posebni razgovor s nekim drugim sugovornikom. Druga tema je sigurnost, kibernetička sigurnost, ali i sigurnost fizička infrastrukture, posebno podmorskih kabela. Nedavno smo imali onaj incident sa kabelom u Baltičkom ili u Sjevernom moru. Isto jako zanimljiva, tu već mi gledamo i koliko bi mi trebali biti uključeni, međutim treći stup bijelog papira se zapravo bavi budućnošću digitalnog sektora, odnosno sektora elektroničkih komunikacija i predlažu se onako dosta korijenite promjene. Mi trenutačno analiziramo, jer je javna rasprava otvorena do 30. lipnja i teško mi je reći da imamo nekakav definitivni stav. Ono do čega smo do sad došli je da bijeli papir zapravo dosta ide putem koji zagovaraju najveći operatori, koji zapravo iznose taj argument da nedostaje novaca za investicije, da je povrat u odnosu na investicije nesiguran, da bi htjeli iskoristiti ekonomiju razmjera, natjecati se s drugima izvan Europske unije. I sad komisija, idući tim putem potencijalnog okrupnjavanja, vidi neke korake koje bi mogla poduzeti, između ostalog ukidanje ovih takozvanih ex ante regulacija tržišta, odnosno više ne bi bilo unaprijed definiranih tržišta za određivanje regulatornih mjera, nego bi se provodio takozvani tri kriterija test. E sad, ako ste u tom okruženju u kojem želite potaknuti okrupnjavanje, onda je pitanje kako bi završio taj tri kriterija test na ocjeni kod Europske komisije. Isto tako omogućilo bi se pružanje usluga iz jedne zemlje u drugoj, onaj princip zemlje porijekla zapravo, ili country of origin, nešto slično imamo u medijima.
razmatra se nekakva daljnja harmonizacija radiofrekvencijskog spektra i potencijalna dodjela spektra na europskoj razini, što mislim da nije baš jako dobro prihvaćeno u državama članicama, jer spektar je za sad definiran kao nacionalno dobro, kao što je i kibernetička sigurnost i sigurnost općenito definirana na nacionalnoj razini. I tu po meni dolazimo do nekih, iz moje perspektive, ne mogu kažem prejudicirati kako će Berek to na kraju formulirati, dolazi do nekih problematičnih i pretpostavki, ali i načina rješavanja kakvi su predloženi u white paperu. Znači, prvo je pogled sa strane korisnika. Uh-huh. Nama je, tri su nam osnovne stvari svakom regulatoru. Jedna je očuvanje tržišnog natjecanja, druga je poticanje investicija, treća je zaštita korisnika. Uh-huh. Mi smatramo da korisnika i perspektive korisnika zapravo nema. Uh-huh. U white paperu podrazumijeva se, ako bi bilo bolje sektoru i bolji razvoj operatora i svega, da bi bilo bolje i korisniku, ali ne možemo samo podrazumijevati, morali bi malo vidjeti. Mi mislimo da je natjecanje koje se godinama događa zapravo donijelo dosta velikih koristi za krajnje korisnike usluga, ne samo u pogledu cijene, jer ako se mora platiti više da bi se imalo više, to nije tragedija, ali u pogledu inovacija sigurno, inovacije se drugačije događaju na razvijenom tržištu, a drugačije na tržištu na kojem imate monopol. Tako dakle, to je jedna od tih perspektiva koja je meni ostala nedorečena u tom dokumentu. Spektar, evo, vidit ćemo kako će proći. Ostaje i ta mogućnost da se definira nekakav zajednički veleprodajni proizvod na razini Europske unije, što opet nije jasno definirano. Znamo kako izgleda Europska unija, ide od zemalja sa, ne znam, tri puta ili pet puta većim GDP-em od onih sa najmanjim GDP-em. Takve su i plaće, takve su i momentalno cijene usluga. Sad, jednog dana kad se sve to izjednači, onda bi to bilo lako. To elektroničke komunikacije, mislim, nisu jabuke, nisu krumpir, nije možda tako jednostavno doći do ideje zajedničkog tržišta, iako ona u osnovi je dobra. Mm. Dobra u smislu da se svakom u Europi svugdje mogu pružati iste usluge. Mm. I to Berek podržava i na tome ćemo raditi da se to dogodi. Uh-huh. A jeste radili na ovoj regulaciji umjetne inteligencije? Europska unija prva u svijetu regulirala umjetnu inteligenciju. Što mislite o tome? Pa evo, dobro da smo u nečem prvi u svijetu. Mislim, cijela ta priča oko umjetne inteligencije uglavnom se fokusira na ljudska prava i na potencijalne zloporabe, na mogućnost zaštite ili ne zaštite osobnih podataka, isto tako autorskih prava. U zadnje vrijeme dosta se i o tome razgovara, pa su tu i podnesene već nekakve tužbe. Za Berek je zanimljivo kako umjetna inteligencija utiče na naš sektor. Već dulje vrijeme dobar dio korisničkih stvari, pa i kod nas, rješava umjetna inteligencija. Mm-hmm. Vi razgovarate sa virtualnim asistentom, nekim svojim izborima se opredjeljujete za ovo ili za ono, i tek ako sve propadne, onda na kraju kažete spoji mi nekog s kim ću razgovarati. Uh-huh. Mi isto tako gledamo na moguće korištenje umjetne inteligencije pri izboru operatora. Može vas voditi, usmjeravati, tako da u konačnici, umjesto da dobijete na stol tri ravnopravne opcije i sami odlučujete, da vam zapravo umjetna inteligencija, onako, neću reći perfidno, ali zapravo navodi. Sugerira neki odabir. Isto tako, pitanje je, danas svi razgovaramo o ekološkom otisku i o održivosti, koliko konzumira računalne snage i općenito energije umjetna inteligencija. O takvim nekakvim stvarima se trenutačno ne razgovara previše. Nas kao Berek najviše možda zanima taj dio, ovaj
koji je reguliran već sad aktom o umjetnoj inteligenciji, podržavamo zapravo, mislimo da je Unija tu krenula jednim jako dobrim putem, da ne ograniči razvoj tehnologije, nego da pače, da stimulira razvoj tehnologije, ali da ne dozvoljava određeni tip primjene. Kad smo kod toga, vi ste nedavno izjavili da danas svjedočimo zapravo nezabilježeno brzom razvoju tehnologije, a opet ste izrazili ovaj brigu za privatnost i sigurnost korisnika. Šta vas tu konkretno brine i što vi možete napraviti da bi zaštitili korisnika od sve te navale koja se slijeva? Da, mislim, najbolja zaštita je korisnik koji je svjestan da ga u toj šumi dobrih usluga i kvalitetnih sadržaja vrebaju i određene opasnosti. Pokušaj da neko dođe do osobnih podataka, do broja računa, da vam kreira lažni identitet i da to onda zlorabi za pristup nekim drugim uslugama, da vas ucjenjuje i slično. To je jedna razina. I sad, zamislite kad počnete koristiti umjetnu inteligenciju u te svrhe. Da kreirate nove i nove prijetnje za korisnike. To je evidentna zloporaba, ali naravno što ćete napraviti? Ograničit ćete, neće biti dostupna, bit će dostupna, znači trebamo razmišljati o tome. Istovremeno, osim samih tih ugroza koje su softverske, prema korisnicima imate velike sustave, energetske, vodoopskrbne, prometne, koji danas svi su zapravo kontrolirani kroz mrežu. I mogu potpuno stati. Znači, današnji napadi nisu kao napadi pred 30 godina ili 20 godina, oni su i tad bili opasni i neugodni, danas mogu zaista izazvati kaos. I s druge strane, novac koji investirate u bilo kibernetičku, bilo fizičku sigurnost, nije novac koji vidljivo vidite da vam se vraća. Na neki način vam je trošak. I morate jednostavno biti svjesni da je takav trošak neophodan i da se to mora napraviti da se ne bi dogodio potencijalni puno veći problem i puno veći trošak. I to je, ja bih rekao, Unija isto iskoračila malo u to područje dodatno sa novim propisima, a mislim da je puno važnije, ok, propisi će se primijeniti, bit će kazne za one koji ih ne primijene, to je sve lijepo i krasno, ali mislim da se uvijek moramo vraćati na to podizanje svijesti i investicije u prevenciju. Kako vi onda kao šef Europskog udruženja regulatora komentirate činjenicu i te teze koje se stalno provlače da je europsko tržište preregulirano, za razliku od recimo kineskog ili američkog u kojem takve regulacije niti ne postoje? Pa dobro, Kina je posebna priča, jer Kina je skroz izregulirana na svaki način, ona je drugačija, recimo, zaboravimo Kinu, ali ajde recimo Japan i Koreja, to se često uzima kao nekakav primjer azijskih naprednih zemalja, možda Singapur još, Sjedinjene Američke Države. A gledajte, društva su različita. Ja mislim da još uvijek u ovom trenutku je Europa najdemokratskije društvo na svijetu. I osim toga, mislim da je Europa društvo koje još uvijek najviše brine za svoje građane. Posljedica toga onda je da je jako regulirana. Nekad je to na štetu, nekad je to na korist. S druge strane, svijet je možda sve više globaliziran, a posebno ovaj digitalni segment u kojem mnoge usluge se pružaju s jednog mjesta za cijeli svijet putem interneta. I tu je teško naći nekakav dobar balans. Odustajući od toga da mnoge stvari ipak reguliramo, na neki način odustajemo od onog što bi ja kolokvijalno nazvao europski način života. Sad mi nikad nismo proveli stvarnu raspravu želimo li odustati ili ne želimo odustati. Bili mi radije živjeli u nekakvom današnjem europskom svijetu ili današnjem američkom svijetu. Je li to znači možda izmjene nekih temeljnih akata o osnivanju Europske unije? Je li onda zapravo treba drugačije definirati Europsku uniju? To su pitanja koje su za mene
predaleko. Ja se bavim ovim jednim uskim segmentom, ali vidim da za takve nekakve korijenite promjene treba otvoriti jednu puno širu raspravu. I s druge strane, treba znati, mislim, i jasno to reći, Europska unija nisu sjedinjene europske države. Europska unija je zajednica 27 neovisnih država. Ja inače sam pobornik Europske unije, pa onda volim to reći, ja nisam niti za izlazak, niti, ali sam zato da se zna da smo mi još uvijek 27 neovisnih država, svaka sa svojim nekakvim specifičnostima, i da to nije jednostavno samo tako jedan kroz jedan komparirati sa Sjedinjenim Američkim Državama. A opet, kad bi morali usporediti generalno cijelu Europsku uniju, jesmo li mi kao društvo dobro iskoristili digitalizaciju, recimo 5G mrežu koja je? Pa 5G mreža, mi smo zapravo dosta dobri što se tiče razvoja. Što se tiče pokrivenosti prometa koji ide kroz mrežu, mi smo nedavno radili mjerenje kvalitete za sva tri mobilna operatora u RH i mreže su stvarno jako dobre. One idu u top 30% europskih mreža, što je jako dobro. Pokrivanje je u redu i stalno postaje sve bolje, što isto nije tako jednostavno jer ne gradi se baš onim tempom kojim bi se moglo. Ima još uvijek na nekim mjestima i malo problema sa ishođenjem dozvola. Generalno bi rekao da što se 5G mreže tiče i općenito mobilne mreže, da smo mi u Hrvatskoj već dugo u gornjoj polovici Europe. S tim da je to dinamika. Znate kako idu investicijski ciklus, i u jednom trenutku neko malo više investira, neko malo manje, ali ako se gleda prosjek, hrvatske mobilne mreže su stvarno dobre. Što se fiksne tiče, a recimo da smo mi imali jedan zanimljivi nedostatak u startu, naša bakrena mreža je solidna do jako dobra za bakrenu mrežu, i mi zadnjih 3-4 godine radimo istraživanje navika hrvatskih internet korisnika i pokazalo se da neki jednostavno smatraju da im je pakar dovoljan, ne žele još jedno kopanje po stanu da bi doveli optiku. Onda naravno taj take-up, odnosno količina priključaka koji su vam aktivni priključci, na neki način utiče i koliko se brzo cjelokupna mreža razvija. Sad, možemo li tu napraviti nešto? Mislim da možemo. Možda možemo potaknuti malo potražnju nekakvim izravnim poticajem prema korisnicima, prema voucherima, na primjer. O tome se raspravljalo nedavno i na Nacionalnom vijeću za digitalnu transformaciju. HAKOM podržava jednu takvu mjeru, naravno pod pretpostavkom da se ona ravnomjerno regionalno primjeni. Sad smo, nedavno su potpisani ugovori za drugu rundu projekata financiranih iz europskih fondova za pristupne mreže, gdje će se opet pokriti jedan značajan broj adresa, i generalno gledano tu u nepokretnoj mreži nismo još u tom gornjem domu Europske unije, ali sve manje zaostajemo za prosjekom. Sad znam, ljudi kažu nisu dovoljno ambiciozni ciljevi. To je uvijek pitanje, hoćemo li postaviti jako visoke ciljeve, pa na neki način znamo odmah da ih nećemo doseći. Što su uopće realni ciljevi, koliko smo spremni u to investirati? Ja bih rekao da to inače nam je možda jedna malo slabija točka, to planiranje. Srednjoročno i dugoročno. Kratkoročno smo jako dobri, a ovo možda nam fali malo više znači, rasprave i... Tu možda leži kakav neiskorišteni potencijal za gospodarstvo, ili kad bi se tome pristupilo planski je. Pa ja bih rekao da da. Mislim da je... Mi smo pozdravili jako u HAKOM-u kad je osnovano to Nacionalno vijeće za digitalnu transformaciju. Naravno, tu ne govorimo onda samo o optici 5G-u. To je jedna sitnica u odnosu na cijeli taj digitalni brijeg, ali bitna sitnica jer osigurava pretpostavke da sve ono što je digitalno bude zaista svima i dostupno. Mislim da bi sad sljedeći korak bio da se
to vijeće, odnosno ono što država planira raditi, još više otvori prema gospodarstvu. Jer budimo realni, ono najbolje u struci je u gospodarstvu, nije ni u HAKOM-u, ni u državnim firmama, ni u ministarstvu, ni u samoj državi. Naravno, ima tu dosta kvalitetnih ljudi, ali pravi zamah zapravo kod nas treba doći iz privatnog sektora. Treba razgovarati, treba selektirati nekakve ideje u koje ćemo, kojih ćemo se svi primiti, zapet, gurat, raditi zajedno i onda će sve sjest na svoje mjesto. Naravno, treba i investirati, zato treba prethodno imati novce, ali kako god, ja sam siguran, ako se dogovorimo gdje idemo, mi ćemo sigurno tamo stići. Tamo ćemo i stići, da. Znači, osim što ste šef HAKOM-a, šef ste Beretka, stalno ste na putu, jel stignete uopće vi pomiriti primatni i poslovni život? Jel imate vremena za neki svoj hobi? Joj, to možda nije pitanje za mene, to je prije pitanje za suprugu. Imam hobi, još se onako malo bavim sportom, igram stolni tenis, igram još vaterpolo. Nedjeljom to je ovako, mislim, nisam baš najmlađi tamo i svake godine mislim, a dobro, ovo je možda zadnja, pa evo, nikako da dođe ta zadnja. Putevi su dosta intenzivni u ovoj godini predsjedanja, jer predsjedavajući zapravo predstavlja Berek na svim konferencijama, sastancima, i to je možda najzahtjevniji dio posla, jer tu na kraju vrlo često ostajete, ne vrlo često, ostajete sami. Jer vi ste taj koji treba izaći pred kamere, pred ljude, odgovoriti na pitanja, znati sve što radite. Jer sve ovo ostalo, tu je tim i u timu je sve puno lakše. I dalje ima puno posla, ali to se nekako odvija vrlo često i kroz šalu i kroz sve. Nastojim ukrast svaki trenutak koji mogu za privatni život. Uvijek sam to tako radio. Mislim da je tragično ako vam poslovni život postane jedini život. To je iz moje perspektive onda zadnji trenutak da promijenite posao. Da, nije zdravo jedna atmosfera. Za 10 dana počinje Europsko prvenstvo u nogometu. Gdje nas vidite? Ja nas uvijek vidim na prvom mjestu. Sebe vidim pred televizorom kad god ću to moći. Ne idem. Ne bi sjeli na avion pa otišli na naše putovanje. Pa bi, ali godina je takva da ja ne mogu sjest na avion i otići na utakmicu. Ja ako sjednem na avion, otišao sam na nekakav sastanak, nažalost. Mm. Nažalost, ne vidim se na tribinama, ali se vidim pred televizorom. Nadam se ne na aerodromu. Kad smo na svjetskom prvenstvu igrali sa Brazilom, onda mi je avion letio. Poljetanje je bilo točno negdje sredinom produžetka i kad sam sletio sam mogao početi slaviti. Već je bilo sve gotovo, da. Gospodine Obuljen, hvala vam puno na sudjelovanju. Hvala vam što ste me pozvali. Dragi gledatelji, lijepi pozdrav vama, do neke iduće prilike.